srcu šume, gdje su drveća šaputala stare priče, živio je ježić Pero u svojoj maloj kućici. Ali jednog dana, njegov mir prekinula je velika oluja koja je uništila domove mnogih šumskih stanovnika. Hoće li Pero i njegovi prijatelji pronaći način da izgrade novi dom za sve? Slijedite ovu priču i saznajte kako su zajedništvo i ljubav prema prirodi spasili šumu. Ježić Pero živio je u maloj kućici ispod starog hrasta. Kućica je bila mala, ali topla i udobna, s krovom od lišća i zidovima od grana. Pero je volio svoj dom, ali još više je volio svoje prijatelje, vjevericu Lulu, zeca Zeku i pticu Lastavicu. Svaki dan su se sastajali na livadi, dijelili priče i uživali u miru šume. Jednog dana, dok su se igrali, začuli su tutnjavu. Što je to? Upitala je Lulu. To je oluja, rekao je Zeko. Moramo se sakriti. Oluja je bila strašna. Vjetar je lomio grane, kiša je pljusnula, a munje su sjevale po nebu. Pero je trčao u svoju kućicu, ali vjetar je odnio krov. Moj dom, povikao je. Kada se oluja smirila, šuma je bila uništena. Drveće je bilo polomljeno, a mnoge životinje su ostale bez domova. Lulina šupljina u drvetu bila je puna vode, Zekova jazbina urušena, a Lastavičino gnijezdo odneseno vjetrom. Što ćemo sada? Pitala je Lulu. Moramo pronaći novi dom, rekao je Pero. Pero je odlučio pomoći svojim prijateljima. Znam da postoji mjesto gdje možemo izgraditi novi dom za sve, rekao je, ali moramo raditi zajedno. Prvo su otišli do starog hrasta. Ovo drvo je dovoljno veliko za sve nas, rekao je Pero, ali trebamo materijal za izgradnju. Zeko je predložio, možemo koristiti granje koje je oluja polomila. Lulu je dodala, i lišće za krov. Lastavica je rekla, a ja ću donijeti blato da sve zalijepimo. Svi su radili zajedno, Zeko je nosio granje i pomagao graditi zidove. Lulu je skupljala lišće i pravila krov. Lastavica je donosila blato i čvrstila zidove. Pero je bio arhitekt, smišljajući kako će kuća izgledati. Kroz nekoliko dana izgradili su veliku kuću s više soba, jedna za svakog prijatelja. Kuća je bila topla, sigurna i puna ljubavi. Vijest o novoj kući brzo se proširila šumom. Ostale životinje, lisica, medvjedić, čak i štakor, došli su tražiti pomoć. Možemo li i mi živjeti ovdje? Pitali su. Pero se nasmiješio. Naravno, ovo je kuća za sve koji trebaju dom. Zajedno su proširili kuću, dodali još soba i napravili veliku zajedničku dvoranu gdje su se svi mogli sastajati. Kuća je postala simbol zajedništva i ljubavi. Svake večeri životinje su se okupljale u dvorani, dijeleći priče i pjevajući pjesme. Pero je uvijek govorio, najvažnije je da smo zajedno. Dom nije samo zidovi i krov, to su svi koji žive u njemu i koji ga čine toplim. S vremenom šuma se oporavila. Drveće je ponovno raslo, a životinje su živjele u harmoniji. Kuća je ostala mjesto gdje su se svi osjećali sigurno i voljeno. Zajedništvo i suradnja ključ su za rješavanje problema. Ljubav prema prirodi i drugima čini svijet ljepšim mjestom. Dom nije samo mjesto. To su ljudi koji ga čine posebnim.